Pa, što ćemo učiniti? Napravi mi tortu, debelu i ukusno. O, to je baš po mom ukusu. Naravno! Volim kolače. Pa, nikad ih nisam napravio prije. Ali čini mi se da tu nema ničeg kompliciranog, pogotovo jer su kolači već tu. Stavit ću neku šlag kremu, a zatim dodati bombone Skittles. Njam. Napravit ću isto s drugim slojem. I zapravo je ukusno. Bit će kreme i bombona Skittles. O, da! Nevjerojatno! Sve više i više toga. O, da! Nevjerojatno! I ja želim probati tortu. Da, neće ostati ništa za bebu. Napravit ću tortu u neobičnom obliku. Oblikovana je kao Snickers. Koristit ću uložak kao kalup. Zatim ću ga napuniti kremom. Iskoristit ću ga za premazivanje cijele torte. Izgladit ću ga spatulom i... Wow, evo ga! Što više dekoracije, to bolje. Nevjerojatno. Ja sam umjetnik. To izgleda neobično, ali tko bi želio tortu u obliku cipele? Nije primamljivo. Što je svima omiljeno? Tako je, jabuke. Moramo napraviti tortu u obliku jabuke. Zato prvo trebamo malo izrezati tortu. Sav višak je uklonjen, a zatim trebamo torti dati odgovarajuću boju. Zato ćemo uzeti crvenu čokoladu, ohlađenu i rastopljenu. Budite oprezni, svi. Otopite ga preko kolača i prelite. Prekrasno je. Moje ruke, ali ukusno je. Najvažnije je da bude ukusno. Čekaj! Kako to? Torte svih ostalih su skoro gotove, a ja sam slučajno pojela svoju. Što da radim? Točno! Sve što trebamo učiniti je preliti ga čokoladom. Biće to torta u obliku izmeta. I to je baš smiješno. I neke oči, naravno, baš kao emoji. Nevjerojatno. To je odvratno. U redu? Biraj! Sve izgleda tako primamljivo. Počnimo s ovim. To je torta kuhara. Nikad prije nisam jeo takve torte. Izgleda zanimljivo. Nadam se da je i ukusna. Sjajno! Sljedeće ću probati bakin kolač s jabukama. Izgleda stvarno ukusno. Također je! I sada Britney! Sestro, tvoja torta izgleda smiješno! Hajdemo probati! Znaš što? Također je ukusno. Ne znam ni koga odabrati, ali neka bude... Bako! Đupi! Ovaj put želim uživati u svom omiljenom napitku, kakao. Mogu to napraviti. Trebali bismo početi s Nutellom. Samo prije probat ću je sam. Da, ovo je jednostavno nevjerojatno. Opet ćeš sve pojesti. Zašto Nutella? Trebao bi napraviti obični kakao. Što bi bilo bolje od toga? Malo Nesquik praha, malo mlijeka i čekajmo da zavrije. U međuvremenu ja ću plesti. Pogledaj ovu ljubkost koju pravim. Nasmijala se. Moj dragocjeni, to je za šalicu. Wow, kakao. Skoro. U redu.
shvatio sam. Dobro da sam se sjetila na vrijeme. Pogledaj ovu slatkicu! Nadam se da će beba popiti to i osjećati se izuzetno ugodno. I 2 medenjaka također neće biti višak. Predivno. Osim što je Nesquik preskop, čokoladna čokolada je ono što trebamo. Prvo, trebamo ga otopiti u mlijeku. Zatim uzimamo čokoladni sirup i stavljamo ga u staklenku. Da. Koristeći pjenjaču ovako, začinit ćemo naš sirup. Pa, ne doslovno. Samo ćemo ga staviti na strane staklenke. Tako je puno ljepše. Sad ulijemo naš kakao i malo šlage na vrh. Ukrasimo ga i malo. To je nevjerojatno. Ova čokoladna baza je tako dobra. Ne mogu se zaustaviti. Čekaj, gdje je? Opet sam sve pojeo? Čekaj, točno! Možemo samo uliti mlijeko u staklenku s nutelom i onda dobro protresti. Nevjerojatno. Sljedeće, možemo ukrasiti cijelu stvar s marshmallowima. Što ih je više, to će biti ukusnije. Da, slažem se. Nikad nema previše poslastica. Pa dobro, draga, vrijeme je da odlučiš tko pobjeđuje. U šoku sam! Nikad prije nisam vidio kakao kao ovaj. Mislim da ću prvo probati Britnin napitak. Wow! Nutella i marshmallows. Stvarno mi se sviđa. Ukusno. Sljedeće je kakao od moje bake. Ona je običan kakao pretvorila u nešto nerealno lijepo i ugodno. Medenjaci su nevjerojatni. Tako je, i s kakaom. Šefica Alice je napravila nešto nevjerojatno. Nikad prije nisam vidjela ovo. Sve sam upropastio. Šteta. Izgleda da si baka. Ti pobjednica. Ja? Super, nisam se trudila uzalud. Sada žudim za nečim ozbiljnijim, poput pomfrita. Dosadno i lako. Ovdje nema ništa za kuhati. Prvo, krumpir treba izrezati na kriške. Za to koristim katanu. Želim da svi vide što mogu. Zatim, krumpire treba skuhati, pa ih ubaciti u blender i pretvoriti u pire krumpir. Moramo dodati malo brašna u to. Tako dobiješ tijesto od krumpira. Treba ga razvaljati i onda izrezivati. Imat ćemo one slatke male krugove. Znaš što? Nacrtat ću im nasmiješena lica. Idemo na to. Ovo je baš ono što sam htio. I tek nakon toga mogu se uroniti u kipuće ulje. To je ono o čemu govorim. Puno bolje od dosadnih krumpirića. Sve što preostaje je... Što? Odakle to dolazi? Oprosti. Upravo sam počela guliti krumpire. Ova bušilica mi jako pomaže. Gotovo. Sljedeće, krumpir treba narezati na komadiće. I to možemo napraviti s posebnom, stvarčicom ovdje. Sada ih možemo složiti na tanjur. Naravno, ne može se bez umaks. Ako su krumpiri haljina, onda su kečap, majoneza i senf drugi dijelovi dame.
Oh, ispalo je jako lijepo. Samo pogledaj to. To izgleda smiješno. Sada ću vam pokazati kako kuhate. Prvo, dodajte puno ulja. Glavno je osigurati da u ovoj ruci nema ničeg suvišnog. Zatim stavljamo krumpire unutra. Wow! O, ulje prska, ali zaštitit ću se poklopcem. Da, to je genijalno rješenje. Odakle je došla muha? Ne! Oj, to je bilo bolno. Čovječe, moji krumpiri su izgorjeli. O ne. Što da radim sada? Nemoj se ljutiti. Pojedi malo krumpirića. Hvala ti, bako. To je jako ukusno. Čekaj, to je bombon. Britney to obožava. Hajdemo učiniti nešto neobično. Malo sirupa batata i spremni smo. Vau, samo pogledaj to! Sve izgleda super, ali počet ću prvo s bakinim. To su samo pečeni krumpiri, ali prilično ukusni. Što je kuhar napravio? To su neka smiješna lica. Također vrlo ukusno. I Britney mi je dala nešto neobično. Ne izgleda kao krumpir, ali je ukusno. Ovo je najbolja stvar ikad. Ti si pobjednica, Seko. Čuješ to? Pobjedila sam. Jupi! Što želiš, draga? Možeš li mi, molim te, napraviti tortu? Pa, kuhar je na zadatku. Priprema vaše narudžbe ne bi trebala biti problem za profesionalca poput mene. Uzimamo okrugli kalup i izrežemo sredinu. Dobijamo 3 sloja, od kojih svaki treba namazati ukusnom kremom. Prva torta je spremna i možemo početi s drugom. Perfektno! Mama mia, kako lijepo! Ostalo je samo dodati med. Idemo na to. Baka mi je dala med. Nema šanse. Više mi treba. U krivu si! Lijepo mi vrati med. Evo ti! O, Bože! Evo ga. Gdje je moja vilica? Trebat će mi. Kako ti se sviđa moj bijeli osmijeh? U redu, idemo na posao. Sad će baka uliti med u sredinu kolača. Prekrasno je. A sada krema. Idemo to napraviti. Sad ću to ukrasiti. Hvala na gledanju. Mislim da će se mojoj unuci svidjeti. Znam da uvijek voli slatko. Zato dodaj omiljene gumene bombone. To je ukusno. Mnogo je bolje imat. Haba buba! Stvarno ga ne mogu otvoriti. Možda će mi zubi pomoći. Hajde, u redu, imam čarapu. Pazi! Čekaj, dušo! Gdje će otvorit sve? Vidiš? Nema na čemu! Hvala ti, Nana! Super si! Mislim da Haba Boba ima puno bolji okus od meda. I ima okus jagode. Ne mogu odoljeti da ga i sama ne probam. Nevjerojatno! Pogledaj, napravila sam balon. Sada ću ukrasiti vanjsku stranu svoje torte s malo žvakaće gume. Bit će glatko i lijepo. Vidjela sam mamu da to stalno radi. Sad ćemo označiti ovu tortu. Pogledaj, super! Haba Buba torta. U pravu si. Umjesto meda, bolje je koristiti nešto ukusno. Koristit ću sirup. Znam da ga sva djeca vole, a od bombona ću napraviti šareni ukras. Ići će svuda okolo. Pa, kako ti se sviđa moja etiketa? To su Skittles. I jestiva je. Bravo. Pa, dobar tek. Ovdje ima toliko ukusnih stvari, a ja sam tako gladan.
Piše vještine. Pa da vidimo. Da, Ovo je smiješno. on kaže... Dobro, idemo dalje. Ovo je od moje bake. To je prilično zanimljivo. Je li to med? To je super. Nije uopće loše. Sviđa mi se. I neka marmelada. Super! Ali želim probati treći kolač. Izgleda kao Haba Boba. Wow! Ima li unutra žvakaće gume? Gledaj, ispuhat ću balon. To je zabavno. Pa, vrijeme je da izaberemo najbolji. I to je sestra. Ja? Hvala! Odličan posao! Što je sljedeće? Čekamo. Molim te, pripremi mi kućicu od medenjaka. Što? Medenjak? Kuća, tata. Što je to? Naravno. Učinit ću to dok si ti došao na pravo mjesto. Kuhar ima posebno oružje za to. To je najoštriji nož na svijetu. Reže sve oblike u tren oka. Gledaš u budućnosti? Pa, ja sam Kamo? gotovo... Hajdemo to ispeći u pečnici. Pa, mama, što radiš? Jedva sam to učinio. Jesmo li dobri? Odabrao sam najsvježijeg među nama. Povrće od moje kćeri, jer sam ga sama uzgojila. Nije samo zdravo, nego i nevjerojatno ukusno i puno bolje od tvojih slatkiša. Koristit ćemo malo sira i posebnu žlicu da ga stavimo na... Evo savršeno. Sada sve razmazujemo. Prekrasno vrijeme za malo mrkve, a evo stiže i krastavac za malo brokule. Gledaj to, savršeno je. Zašto se truditi kad možete samo koristiti kekse i nutelu? Ne morate ništa peći. Samo ih umočite u nutelu i zalijepite zajedno. Oni su to na tanjuru. U redu, mislim da drži. Sad ću ga ukrasiti maršmelovima. Jupi! Zaboravio sam pržiti. Evo mog plamenika. To je cool, ali moramo biti oprezni. Što sam to učinio? Zapalio sam kuću. To je strašno. To neće ići. Trenutak. Kuhar neće dopustiti požar u kuhinji. Evo vatrogasnog vozila. Dolazi. Trisak? Nadam se da će pomoći. Hvala, šefe! O moj Bože! Kev uvijek ima sve pripremljeno i pod kontrolom. Vrijeme je da stavim svoju kućicu od medenjaka na platformu i namažem ju kremom. To je sjajno! Jedino što nedostaje su bomboni i lizalice. Pa, ukrasimo ju. Bravo. Posljednji dodir. Kako je fora? Spremni smo, klinac! O Bože moj! A što je ovo? Mislim da je Medo jedini koji je preživio. Ne, to neće ići. Baka! Naslikat kuću od povrća? Pa, ovo je bolje od kuće od sestre. I miriše dobro, ali okus je odvratan. A ova kućica od medenjaka je baš ono što sam htio. Zapravo bilo je puno slatkiša. Čak i bolje. Postoji jedan. Probajmo. Delicious! Ili zalica. Ovo je nevjerojatno. Dućan pobjeđuje. To je fantastično. Aleluja! Jesi li to čuo? Naravno. Jesi li gotova, dušo? Jednu minut. Gotovo. Želim burger. Ovo mi je previše lako.
opet fast food. To nije zdravo. Super! Došao si na pravo mjesto. Imam kutiju zelenih krafni za ovakvu priliku. Možemo ih koristiti umjesto peciva i ne trebamo ništa kuhati. Samo ih prereži napola i bit će super! Pogotovo ako staviš čokoladicu unutra. Oh da, prevelika je, pa ću pojesti višak. Super! Sada ćemo staviti gumene bombone na vrh i preliti čokoladnim sirupom. Tako dobro. Sugar bomb. Za svoj burger uzet ću 3 različite boje peciva sa sezamom i izrezati ih na komade. Sad pravim pljeskavicu od mljevenog mesa. Oblikujemo je i stavljamo na tavu. Pritisnemo je lopaticom i savršeni oblik je zajamčen. Sve što preostaje je pričekati da se odrezak isprži, a kad je gotov, stavljamo ga na kruh. Sada malo rajčice na svaki od njih i malo ukusnog sira izravno iz Francuske. Pa, malo umaka od rajčice i naši burgeri su spremni. Oh, kako ti se sviđa moj pončo? To je slatko. Nema šanse. Unuka će sigurno voljet moj dizajn. Vino? Stavit ću svježu salatu i srcoliki. Pamuk unutra. Bez obzira što kažete, treba kuhati s ljubavlju. Krastavci, rajčice i gotovo. O, znači moraš stati. Super! O, naravno. Tadam! Vau! Ti burgeri izgledaju nevjerojatno. Krenut ću s ovim. Oh, malo je čudan. Ima čokolade? Ne želim ga jesti. Oh, pogledajte zabavne boje. Mislio sam napraviti ne 1, nego 3. Bila je to genijalna ideja. Oh, ovo je tako dobro. Obožavam to. I jedini preostaje burger od moje bake. Da vidimo. Oh, tako je sladak. Oh, da. I stvarno je nevjerojatno ukusno. Ti si pobjednica, bako? Pobjedila sam? O, hvala ti puno, dušo. Ovo je najbolja nagrada ikad za baku.